raspravu u saboru, bez obzira što Vlada više to rešila. Što se tiče SDP-a, oko izbornih jedinica stvar je jasna kao dan. Nakon objave podataka iz popisa stanovništva provedenog prije nekoliko godina, 2021. pokazala se ogromna razlika u broju stanovništva po pojedinim izbornim jedinicama. Pravo glasa u različitim dijelovima Hrvatske ne vrijedi isto. Oko toga nema nikakve dvojbe i to se mora riješiti. SDP je u roku od nekoliko dana, nakon što su ti podaci objavljeni, predstavio svoj model. Dakle, ako želiš problem riješiti, onda je to moguće. Ako problem ne želiš riješiti, onda postupaš kao Andrej Plenković, osnuješ skupinu kod tog imena Marš i nakon toga čekaš da oni nešto izmisle, izbistre, iskisele, što ti ga ja znam što. Mi imamo rok do kraja 9. mjeseca i do tada se ovaj problem mora riješiti, jer bez toga mi, bojim se, na izbore nećemo moći izaći. Tražite i da u radnoj skupini budu stručnjaci na prijedlog opozicije? Bilo bi normalno da u radnoj skupini budu stručnjaci, a ne oni koji su direktno zainteresirani na način da to bude jedna stvar stranačka, a ne javna, ne državna, ne skupina koja bi trebala biti tu zbog svih građana. 2015. kada se mijenjao izborni zakon, tada je predlagatelj bio SDP. Ali smo isto tako na dnevni red sjednice u prvom čitanju stavili istovremeno sve prijedloge svih predlagatelja koji su došli. O svima smo razgovarali, o svima smo raspravili na potpuno isti način. I kada smo u konačnici predlagali konačni prijedlog, uzeli smo i neka rješenja koje su predlagali drugi. Jer je to normalan način kada želiš adresirati problem izbornog zakona koji se u krajnjoj liniji primjenjuje na sve nas. Bili su jučer u HNB-u, Anićem Bečić i guvernerom, dojmovi nakon tog sastanka, ne znam, poruka? Bizarno. Evo, nema drugih riječi nego bizarno. I sjediš nasuprot ljudi koji su apsolutno svjesni problema, svjesni su čak i da imaju alate da problem riješe, ali lakonski prebacuju odgovornost na druge. I to je nešto što se u Hrvatskoj kontinuirano događa. S jedne strane Vlada pere ruke, s druge strane HNB pere ruke, a imamo evidentne predatore, prave predatore koji su zavukli ruke u džep hrvatskih građana i koriste ga kao svoj bankomat. I nitko u tom pitanju ne želi ništa poduzeti. Mi smo predložili kao oporba SDP i Možemo dva prijedloga koji u veliku smanjuju pritisak na građane. Jedan koji se odnosi na pitanje kredita, potrošačkih kredita koji su dio portfelja i onoga što te agencije utjeruju, i drugi koji se odnosi na humaniji, pošteniji, pravedniji način uračunavanja plaćanja kako bi ljudima mogli omogućiti da tu otplate, a ne da ostaju u dužničkom vječnom ropstvu gdje će cijeli život otplaćivati dugove, a u glavnicu neće niti Zagreb. To nije pošteno, to nije humano, to nije moralno, to nije ljudski. Međutim, vladajući to ne žele promijeniti. Jedini način kako će se to riješiti je putem izbora. Gdje će ljudi imati priliku izabrati one koji se žele baviti njihovim problemima i one koje za te probleme ljudi brinu. Kažete, tu imate prave predatore. Tko su predatori koje spominje ministar Filipović? Jeste li to uspjeli doznati? Pa to zanima i mene. Kao što zanima i vas, pratio sam jučerašnju press konferenciju gdje ste vi uporno pokušavali, kad kažem vi, mislim na medije, doći do te informacije ko su ti predatori, ali niste uspjeli kao što nismo uspjeli niti mi danas u Hrvatskom saboru. Jer Andreja Plenkovića očito boli briga za ono što rade njegovi potičinjeni. Kao što ga je bolila briga za ono što radi Beroš kada je bilo pitanje štrajka liječnika, tako ga boli briga za ono o čemu govori Filipović, pa se ja bojim da tih predatora ima mnogo u Hrvatskoj, a da je onaj koji radi pritisak da se njih ne dira, biti Andrej Plenković. Danas je to pokazano. Njega boli briga za ljude i za njihove probleme.